ne znam jeste pravog sugovornika našli, ja sam na prošloj konferenciji se rasplakao na stage-u prilikom svoje prezentacije, tako da bi ja spao one slomljive, možda samo na stage-u. Pa jednostavno sredina u kojoj živimo, država, prekrasna država u kojoj živimo, nam ne daje drugu priliku nego da budemo nesalomljivi. Moramo se boriti protiv čitavog niza stvari, ali baš zbog toga jesmo drugačiji, baš zbog toga jesmo pokretači ove lijepe naše. I jedino što nas može slomiti je taj nedostatak volje onih koji bi nas trebali razumjeti, da nas bolje razumiju, ali nećemo ni u tom segmentu stati. Trebamo samo biti ono što jesmo, poduzetnici, i ne znam da sam odgovorio, zapravo ništa nas ne može slomiti. Svojim radom, trudom, idejom, vjerom, gdje je percepcija javnosti možda da su nam materijalni interesi u prvom fokusu, što je potpuno pogrešno, trebamo dokazati i pokazati da smo tu da bismo svima onima koji rade za nas, odnosno s kojima mi radimo, činimo dobro, kako bi ovo društvo živjelo u boljem i kvalitetnim svijetu. Naučio sam da ne trebamo odustati, da neuspjeh zapravo nije neuspjeh, nego neuspjeh samo jedna razvojna faza svakoga od nas u kojoj smo možda napravili nešto što u tom trenutku nije bilo dobro ili nije bilo ispravno. Neuspjeh možda nekome može sa strane gledati, znači nešto smo mi napravili kao što je neko drugi percipirao kao neuspjeh, je njegova osnovna percepcija. Osnovno čak bih rekao da nisam ni imao neuspjeha. Imao sam samo, kao što sam rekao, možda odluka koje su bile pogrešne u određeno vrijeme, i iz toga sam naučio da mogu više, mogu bolje, i da pravi ljudi oko mene će mi dati podršku unatoč tom mom failu, kojeg realno možda zapravo nisam ni ostio u nekakvom tom datom trenutku. Definitivno, prva stvar da razjasnimo, nismo svi rođeni da budemo poduzetnici, niti je to moguće, ali prije svega pozivam ne poduzetnike, oni koji se smatraju poduzetnicima će ovdje doći i ovako i onako. Više pozivam one koji žive u nekakvom drugačijem svijetu od našega, možda nekakvim državnim firmama, možda nekakvim javnim ustanovama, da dođu i da dožive što je to što mi činimo i što je to što mi radimo, kako bi i njima bilo bolje. Mi ne možemo bez njih, oni ne mogu bez nas. I mislim da je krajnji trenutak da u ovoj 2023. godini koja je pred nama napravimo nekako jedinstvo, da prestajemo govoriti jedni protiv drugih. E, vi živite na našoj grbači ili ne znam što, nego jednostavno da shvatimo da smo zajednica u ovoj prekrasnoj divnoj državi koja može imati prosperitet samo ako budemo podrška jednim drugim. Mislim da je to ključ sljedeće godine, dakle da maknemo te tabu teme kako smo mi privatnici, oni koji iskorištavaju malog radnika, koji gledaju samo na materijalno, a kako su svi ljudi koji rade u takvim javnim ustanovama neradnici. To nije točno, niti smijemo na taj način razmišljati. Mislim da je vrijeme da dotaknemo neke zajedničke sfere, točke, i da pokažemo jedinstvo u svakom segmentu poslovanja.